Poštovani gledatelji, dobro večer i dobrodošli u još jednu otvorenu televiziju. Zaista su rijetke situacije da se ne snima u studiju izravno, ali su rijetke i situacije da predsjednik uprave holdinga daje intervjue, pa mi je stoga zadovoljstvo ga pozdraviti i zahvaliti na njegovom vremenu. Lijep pozdrav vama i svim gledateljima Jabuke TV. Gospodine Čoviću, iza nas je 2010. godina, prva godina koju će zapravo holding završiti u minusu. Da li znate zapravo koliko će taj biti minus i što to znači za Zagrebački holding? Pa nije prva. Dakle, ako uvažimo mišljenje, a dužni smo ga uvažiti, revizora od prošle godine, mi smo, dakle, da smo neka knjiženja činili kao što ono stvarno su trebala biti činjena i 2007. bi bila u minusu, doduše malome. Mi smo lani imali jednu opasku revizora da knjiženje najma stanova u Sopnici je trebalo po njihovom mišljenju na drugačiji način knjižiti, pa bi rezultat i u prošloj godini, dakle 2009. je bio za 83 milijuna kuna, ako se ne varam, lošiji. Dakle, nije bitno da li je prva ili zadnja, ali je činjenica da je 2010. bila dosta složena, teška poslovna godina i da ćemo zabilježiti gubitak koji će iznositi po našim sadašnjim procjenama oko 400, možda i više, milijuna kuna. Mi smo do negdje sredine godine poslovali sukladno našem planu. Dakle, plan je bio da ćemo završiti godinu otprilike sa pozitivnom nulom, uz pretpostavku da realiziramo prodaju neke od nekretnine u vrijednosti od 100 milijuna kuna. Tako smo složili u planu na početku 2010. I sve do sredine godine su poslovni rezultati bili u skladu s tim. Nakon toga se desilo nekoliko važnih događaja koji su bitno utjecali da taj poslovni rezultat na kraju bude lošiji. Dakle, oni su poznati zagrebačkoj i hrvatskoj javnosti, ali mogu ponoviti, dakle. Na rebalansu proračuna u studenom, a reperkusije, odnosno uzroci tome su već bili u prvoj polovici godine, holding je praktično zbog manjka prihoda u gradskom proračunu podnio najveći teret tog rebalansa od ukupno 700 milijuna kuna na svim stavkama smanjenim u rebalansom u gradskom proračunu. Oko 350, čak i više, je bilo na teret holdinga. Kad kažem na teret, to ne mislim da nas je neko namjerno oštetio, nego naprosto prihodi u proračunu su bili manji od planiranih, tako da i mogućnost proračuna da servisira usluge koje smo mi za njih pružali su bile manje. Dakle, to je potez iz nužde, ali se direktno reflektira naš poslovni rezultat. Da Kažete podsjetim. zbog manjka proračuna, da li je ipak tu bio i manjak utjecaja nekih ljudi u holdingu? Ipak je prošla godina bila godina kada je netko izgubio utjecaj u skupštini holdinga i više nije vladar. Govorimo o gradonačelniku Milanu Bandiću, naravno. Pa to je malo dulja priča, dakle, ono što je realno. Ono što je realno, ja bih se zadržao u tim okvirima, ne bih sad adresirao pitanja osobno. Ono što je realno, prihodi u proračunu su bili niži od očekivanih. To je bilo i u 2009. ali je veliki broj obveza koje su stvorene u 2009. prenesen u 2010. a u 2010. se situacija nije bila bitno popravila. Dakle, proračun nije bio u mogućnosti servisirati sve svoje stvorene i planirane obveze. Ono kako ja doživljavam situaciju u Skupštini i priklanjam se na tu stranu, dakle, zastupnici su tražili da se proračun svede u realne okvire. To je puno bolje rješenje nego da i dalje živimo u nekakvoj imaginaciji, da mislimo kako imamo na raspolaganju više sredstava, kao što se dešavalo prethodnih godina, pa da se obveze prenose u naredno razdoblje. Nažalost, direktna negativna posljedica na poslovni rezultat se reflektirala baš na holdingu, međutim, bolje i to u jednom trenutku otrpiti takav udarac ili takav šok, nego trajno živjeti u iluziji da je stanje bolje nego što je. Ali koliko se može to trpiti? Znači, nije tajna da ste dizali nove kredite kako bi zapravo zatvorili neke stare, jer imate nekakav plan do kada to možete trpiti i kada možemo očekivati zapravo da se to ne trpi, nego da se krene nastaviti živjeti u normalnom, realnom, kako vi kažete. Dobro, ne. Prije svega bih želio reći da su sve podružnice holdinga, sve svoje djelatnosti, sve servise, sve usluge koje pružamo građanima i gospodarstvu uredno ispunile. Nije pitanje koliko se može trpiti, bitno je da se svi u što je moguće kraćem roku suočimo sa stvarnom realnošću. Mi nismo dizali kredite da bi otplaćivali neke druge kredite i tako. Dakle, to sam više puta naglasio i mislim da je javnost
javnosti to poznato. Mi smo imali jedan vrlo, vrlo, vrlo intenzivan investicijski ciklus koji je počeo 2006. čak, ali naročito je bio intenzivan 7. 8. i u prvoj polovici 2009. Pokrenuli smo ili pokrenuti su projekti vrijednosti gotovo 8 milijardi kuna za koje nije bilo u trenutku donošenja odluka osigurano dovoljno sredstava. I taj nas problem pratio cijelo to vrijeme praktično do danas. Da bismo podmirili te obveze za investicije. Dakle, mi smo tek neki dan isplatili i posljednji tramvaj koji je isporučen zadnji u svibnju prošle godine. Također, još uvijek postoje određene obveze za izgradnju stanova u naselju Novi Jelkovec. Dakle, to su naprosto obveze koje su, u koje smo ušli 2006., 2007., 2008. i koje je potrebno podmiriti. Nije bilo dovoljno sredstava i mi smo se morali zadužiti. Sad su sve te investicije pokrivene. Mi smo u sredinom 2009. donijeli odluku na upravi da stabiliziramo financije na način da ne krećemo u nove investicije dok ne podmirimo stare. I mislim da evo, sada na početku 2011. mislim da je glavnina tih investicija ne još sve, ali dakle, ostale su još investicije za srednju školu u Sopnici, škola u Sesvetskom Kraljevicu, bazen još uvijek nije gotov, ali recimo to smo sad već u jednoj zoni, u jednoj fazi kad taj iznos nije toliko veliki, mislim da ćemo ga u 2011. riješiti. Nažalost, u cijelom tom razdoblju naše investicije su više bile usmjerene na realizaciju takozvanih gradskih projekata, što samo po sebi ništa nije loše, ali loše je što je pri tome investiranje u naš core biznis, dakle u našu temeljnu djelatnost, bilo zapostavljeno, osim srećom u segmentu vodoopskrbe, gdje smo imali značajna ulaganja od gotovo milijardu kuna u proteklih 5 godina i u ulaganja u sustav javnog prijevoza. Međutim, opća je neka ocjena da su taj ulaganja u javni prijevoz, bez obzira što svi zajedno uživamo blagodati novih tramvaja, novih autobusa, bila su preintenzivna za financijske mogućnosti holdinga i to je rezultiralo intenzivnijim i bržim i višom razinom zaduženja nego što firma objektivno može podnijeti u ovom trenutku. Ali mislim da smo ovako, s jednom smirenom, odgovornom politikom stvari doveli u takvu fazu da ne treba biti zabrinut dugoročno za normalno funkcioniranje svih sastavnica holdinga i holdinga kao cjeline. Preduvjet je zato, naravno, da odnosi sa gradonačelnikom, gradskom skupštinom ili bolje rečeno sa gradskim proračunom budu na onim osnovama kako je zamišljeno, kako je u pojedinim segmentima ugovoreno i kako su te obaveze po prirodi zapravo bi trebali biti i podijeljene. Što je s onim dugovima kojima se pričalo za sportske podružnicu, za upravljanje športskim objektima, za ZET, za arenu, pogotovo to smo ovih dana slušali, što je s njime, da li je to podmireno i da li to znači da će plan investicija ipak biti malo tanji, ajmo reći, za 2011. godinu? Dakle, to svako pitanje zaslužuje posebnu analizu. Neke stvari ili neke predmete nije opravdano nazivati dugovanjem. Primjerice, grad može reći sa punom odgovornošću, i to je točno, da on nama ništa nije dužan za funkcioniranje sportskih objekata. Međutim, ekonomski, mi smo dobili 2007. vrući krumpir, da po zadanim cijenama omogućimo korištenje tih objekata, da oni funkcioniraju na način koji to predviđa i zakon, i tehnički uvjeti i sve ostalo. I tu se stvara trošak od prilike 180, 190 milijuna kako koju godinu, a prihodi koje mi ostvarimo od grada i komercijalnim najmom tih objekata su bili na razini 100 milijuna. Dakle, generira se gubitak. To je krivo postavljena stvar od početka. To nije neposredni dug, nego je to stvar koju je potrebno raspraviti na razini holding grad i da se stvar definira što je čija obveza da bi ta djelatnost poslovala bez gubitaka. Kada grad to možemo cijelo očekivati? Cijelo vrijeme izbjegava priču na tu temu. Drugo, još krupnije, važnije pitanje je pitanje funkcioniranja javnog prijevoza u gradu. Mi imamo ugovor sa gradom gdje su obveze jedne i druge strane vrlo precizno određene. Ne postoji treći izvor koji bi financirao funkcioniranje javnog prometa osim prihoda od prodaje karata i prihoda iz proračuna. Kad zbrojimo prihode od prodaje karata i prihode iz proračuna, to je značajno manje nego što je trošak tog sustava.
Tako da je ZET generirao sve ove godine gubitak koji se kretao u razinama, u razini ili u rasponu od 120-130 milijuna kuna, a u prošloj godini je taj iznos preko 250 milijuna kuna. Dakle, jednom politikom javnog prijevoza koja je podrazumijevala da se zamijene veliki broj tramvaja, dakle da se nabavi veliki broj novih tramvaja, da se zamijeni vozni park, autobusi, vozila za prijevoz djece, vozila za prijevoz investicija, ZET je sa jedne razine troškova koja je iznosila oko 800 milijuna 2005. godine, danas došao na razinu da su troškovi tog sustava 1.300 milijuna kuna. Dakle, 500 milijuna kuna je povećan trošak funkcioniranja javnog prijevoza. U to su ugrađene, dakle, ove sve modernizacije, inovacije koje sam nabrojio, što je pozitivno sa aspekta korisnika usluga, dakle, građana Zagreba. Međutim, taj iznos od 500 milijuna kuna nije kompenziran ni prihodima od prodaje karata, da plaće. Danas je prihod od prodaje karata manji nego što je bio 2005. Iako je početkom 2008. cijena prijevoza povećana za 38%. Znači da nešto dakle, u sustavu uveden je veliki broj kategorija povlaštenih građana koji ne plaćaju prijevoz. Taj prihod je izostao, a s druge strane prihodi iz proračuna umjesto da budu u onom iznosu koji bi omogućio poslovanje ZET-a bez gubitka, oni su značajno niži. Dakle, bio je nesklad želja i mogućnosti kreatora takve politike i sad ne možemo to nazvati dug ili potraživanje, ali je neispunjavanje ugovornih obveza i mi sad razmišljamo kako ćemo tu priču voditi dalje, jer naprosto s jedne strane moramo osigurati da građani ne trpe, dakle da javni prijevoz bude na barem postojećoj razini ili boljoj, ali da je osiguramo sredstva za funkcioniranje tog sustava. Nije moguće i zakonom je zabranjeno da se ta sredstva prelijevaju iz drugih djelatnosti, niti bi to bilo fair i pošteno prema građanima. Znači, ZET je zapravo generator najvećih problema u ovom trenutku. Tako je, ZET je najveća tvrtka, dakle ona je i po broju zaposlenika, i po rashodima, i po prihodima, zapravo negdje 35 do 40% poslovanja cijelog holdinga, a obzirom da ima neuralgičnih tih točaka, on je ujedno i najveći problem, što ne znači da su ljudi koji rade u ZET-u problem. A kako vi mislite riješiti, znači tu ste jako vezani znači, za proračun grada Zagreba, kako se može riješiti bez njih? Da li uopće ima tu kontakata, ne, da li razgovarate? Naravno da se ne može riješiti bez njih i tu naravno da postojeći politički odnosi na zagrebačkoj sceni bitno utječu na nerješavanje te priče. Ali poslovno, stvar je jasna da ne može biti jasnija. Potrebno je da odgovorni ljudi iz gradske uprave i holdinga sjednu, pogledaju prihodovnu i rashodovnu stranu poslovanja ZET-a. I da pronađu rješenje za tu disproporciju između jednog i drugog. A zašto se naprosto, do sad to čekalo? Zašto se nije prije? Pa ne čeka se. Naša inicijativa s te strane je stalno prisutna. Naravno, mi respektiramo činjenicu da je grad Zagreb naš vlasnik. Respektiramo ponašanje, naprosto obvezani smo naših organa društva, nazivnog odbora Skupštine. Skupština društva, a da podsjetim sve donedavno, to je bio gradonačelnik i jedino on, Milan Bandić, on može i svjesno donijeti odluku da neka podružnica posluje sa minusom. Dakle, skupština, vlasnik ima to pravo. I ima pravo ne rješavati određene probleme ili pustiti da stoji. Znači, to su bile političke ambicije jedne osobe koja je svjesno išla raditi minus, samo da bi bili novi tramvaji. Pa da li su političke ambicije, ali sigurno je jedna želja da se usluga poboljša, da bude kvalitetniji prijevoz, da se investira, da što više ljudi bude zadovoljno, ali sigurno je jedna, rekao bi, ekonomska ili gospodarska neodgovornost, jer sve to što je bilo zamišljeno, bez obzira što možda u 2007. je izgledalo perspektivno i da će se moći realizirati, već je 2008. bilo jasno da zbog nekakve recesije u svijetu pa u Hrvatskoj i zbog promjena na financijskom tržištu takvo ponašanje nije opravdano i da je potrebno, što bi rekli u žargonu, potegnuti ručnu, stati ili zastati pa cijeli proces možda je produžiti pa te zamišljene projekte realizirati u dužem vremenskom razdoblju. Osim ZET-a, ovih dana se bavite aktivno i pitanjem sindikata. Zapravo, bile su priče oko božićnica, hoće, neće, na kraju to riješeno. Sada radite novi kolektivni ugovor. Dakle, javnost misli da su sindikati dosta razmaženi.
To su komentari ispod raznih tekstova i sve. Ne možemo. Da li se s njima može dogovoriti i kakva vam ideja? Činjenica da imate najjači kolektivni ugovor u Hrvatskoj. Pa ne možemo o sindikatima razgovarati u smislu atributima razmaženi ili ovakvi onakvi. Naprosto, u Hrvatskoj je stvorena jedna podjela, možda nije namjerno producirana, na ljude koji rade u poduzećima u većinskom državnom i gradskom vlasništvu, koji imaju kolektivne ugovore i na radnike koji rade u privatnom sektoru, od kojih većina nema kolektivne ugovore. I sindikati su pretežito zastupljeni u ovim poduzećima, dakle, gdje je vlasnik država ili gradovi, i oni rade svoj posao i oni su stalno vršili na političare i na uprave poduzeća koje su često pod utjecajem, velikim utjecajem politike, pritisak da prava radnika budu što veća, što samo po sebi nije loše, dakle. I ja osobno podržavam i drago mi je da u mojoj državi u kojoj živim je radnik dobro zaštićen i da ima čvrsta jeste vi pod utjecajem politike ili možete samostalno? Ugovorna prava, reću vam, odgovorit ću vam na to pitanje. Ali su političari zbog karaktera svog posla podloženi i popuštanju i ulagivanju, tako da su često, ali u pravilu, u predizborno vrijeme ili neposredno, nekoliko dana prije izbora, ti kolektivni ugovori dobivali stalno nova prava, nove povlastice, povećanje plaća, povećavanje davanja, jer političari razmišljaju kratkoročno kako će proći na izborima. Tako smo i mi u holdingu dobili, odnosno kolektivni ugovor koji je vjerojatno najbolji u državi i to ne bi bio problem da mi možemo iz svog poslovanja uz postojeće cijene dugoročno isplaćivati te beneficije. Dakle, ja bih bio sretan, meni ne bi smetalo da zaposlenici holdinga imaju najveće plaće u državi, ali to nije realnost. Dakle, mi ćemo poduzeti sve mjere, dakle, maksimalno respektirati poziciju naših radnika, dakle oni rade ozbiljno svoj posao, odgovoran ili barem najveća većina njih. Ali je naprosto potrebno prilagoditi se situaciji i financijskim projekcijama koje mi njima prikazujemo, nastojeći im točno prikazati situaciju u kojoj se nalazimo. Dobar dio predstavnika sindikata je spoznao tu situaciju i prihvaća naše argumente, jedan dio za sada ne. Neću reći da ima elemente neshvaćanja situacije, ali naprosto i oni su u teškoj situaciji, poneki od njih to doživljaju kao pitanje popuštanja, osobnog poraza sindikata, ali uvjeren sam i optimist sam da će, dakle, mi smo praktično svakodnevno u komunikaciji, oni će shvatiti da redukcija nekih prava je jamstvo financijske stabilizacije tvrtke i dugoročnog održanja što je moguće većeg broja radnih mjesta. A naša obveza kao uprave je da troškove osoblja smanjimo na onu razinu koju građani od nas očekuju, da bi mogli sve usluge pružati građanima u nelošijem obliku po postojećim cijenama. Prati vas i sreća, recimo, zimska služba. I tu smo mi kao uprava na strani ekonomske logike, na strani građana koji od nas to očekuju. A željeli bismo da to pitanje sa sindikatima riješimo na obostrano zadovoljavajući način, a to bi značilo da ne idemo ishitreno u nekakve redukcije broja zaposlenih, jer Hrvatska je u jednoj situaciji gdje to i nije poželjan proces, nego da planiramo smanjenje broja radnika. Napravimo u jednom roku koji je omogućava i njima da se snađu, da socijalno podnesu takve događaje, da eventualno potraže druge poslove, a istovremeno da trošak firme za davanje u takvom slučaju ne bude prevelik. Dakle, to bi trebao biti jedan proces da mi u roku od 2 do 5 godina smanjimo broj zaposlenika na neku razinu koja bi bila usporediva, recimo, sa poduzećima sličnog opsega djelovanja u drugim državama koji su to odradili prije. Sve u funkciji da se isti posao na jednak ili kvalitetniji način obavlja sa manjim brojem izvršitelja, što je zapravo jedini interes građana, a mi smo u holdingu i mi radimo isključivo zbog njih. Koji je to broj? Znamo da sada holding ima oko 13.000. Bilo bi neozbiljno. Dakle, iskustva drugih su da u jednoj startnoj, dakle u startne 3 godine takvog procesa se može 15-20%
smanjiti, a onda se kontinuiranim pritiskom taj broj iz godine u godinu još povećava. Ali u razgovoru sa sindikatima, vratit ćemo se na ono pitanje oko politike, kasnije u razgovoru sa sindikatima, sindikalni čelnici i vama i nama medijima apostrofiraju problem takozvanih šetača ili ti zagrebačkih Buljubašića. Pretpostavljam da ste vi svjesni da oni postoje, jel tako, u zagrebačkom holdingu, međutim teško ih je zapravo, može ih se detektirati, teško je to, jel tako, dokazati. Da. Kako riješite taj problem? Nemojmo lagati da to ne postoji, nažalost postoji. Dakle, bilo bi iluzorno reći da među 13.000 zaposlenika naše grupe nema ljudi koji malo rade ili nedovoljno rade. Ili da su tu u nekakvome posebno. Ima ih sigurno, ali ne bi dobro bilo kada bi se uprava ili ne znam ko bavio samo time ili pojedinačnim slučajevima. Dakle, ovaj pritisak koji je uprava dužna napraviti na smanjenje troškova, on mora rezultirati time da svaki voditelj podružnice, svaki rukovoditelj službe optimira poslovanje i da takvi ljudi, ne koji su šetači, nego u konačnici ljudi bez kojih objektivno možemo. Dakle, naša je zadaća svaki posao obavljati sa najmanjim brojem izvršitelja. Ali da tako i te slabosti kojih svakako ima, u sustavu, dakle, sustavno riješimo. Naprosto nije moguće zakonski. Dakle, svaki radnik koji ima ugovor na neodređeno vrijeme ima svoja zakonska prava. I mi smo svjesni da u ovoj državi, našoj srećom, većina radnih sporova, ukoliko se pokušava umanjiti ta prava ili negirati, sudski radnici tu dobiju. Dakle, ne treba biti preopterećen ili nervozan zbog toga što postoje pojedinačni slučaj. Ne treba ih zanemariti. Ali važnije je kako ćemo mi broj radnika smanjiti za 1000, 2000, nego se isključivo baviti da li u nekoj podružnici postoji neko ko možda, to je posao voditelja podružnica, oni imaju čvrsti nalog od uprave da evidentiraju te slučaje i da u mjerama koje od njih tražimo bude predviđeno i rješavanje takvih slučajeva. I takvih slučajeva smo već nekoliko riješili. Najpoznatiji je slučaj Vesne Majher, jel' tako? Pa dobro, ne bih dopustio da ne spominjem pojedinačne slučajeve, ali bitno je da se ta svijest razvije unutar sustava. Sustav je velik, 13.000 ljudi, to je puno. Da svako neopravdano mjesto, zauzeto mjesto, ugrožava radna mjesta drugih. To je najbolji lijek i najbolja obrana od takvih pojava. Vratimo se na ovo pitanje. Koliko ste vi zapravo politički ovisni? Vidjeli smo zapravo da vam je cijelu prošlu godinu obilježilo to tko je skupština. Da li jedan čovjek ili 11 čovjeka, ali svi političari iz reda. Koliko na vas postoji pritisak politike? Poslovanje holdinga u velikoj mjeri ovisi o odlukama političara. Dakle, naši prihodi u dobroj mjeri, što se vidjelo i na rebalansu proračuna, ovise o političkoj volji. Dakle, bez puno pitanja. Suočeni sa svojim problemima, gradonačelnik je predložio promjene u proračunu koje su holdingu u jednom danu odnijele 350 milijuna kuna na koje smo objektivno računali do 600 studenta. Bez konzultacija studenta, ili? Bez ikakvih konzultacija. E sada, dakle, to naravno da će se direktno pretočiti u poslovni rezultat za 2010. Rekao sam već, ZET je prošlu godinu će ostvariti oko 250 milijuna kuna gubitka zbog toga što iz proračuna nismo dobili dostatna sredstva za servisiranje te djelatnosti kako je grad tražio od nas. Logično bi bilo i vama i meni i svima da se razgovori vode u pravcu kako povećati tu subvenciju. U novom proračunu ona je umanjena za daljnjih 150 milijuna kuna. Naravno da to sad potencira, otvara do krajnjih granica pitanje kako će taj sustav funkcionirati narednih mjeseci. Dakle, ako je ZET sa subvencijom od 750 milijuna kuna ostvario 250 milijuna kuna gubitka, logično je zaočekivati. Ako se ne desi da holding ili ZET dobiju na lotu neke silne milijune, što je naravno šala, logično očekivati da će taj poslovni rezultat biti pogoršan za daljnjih 150, a to ne može u nedogled. Taj će sustav, ukoliko ne pronađemo rješenja, stati. Rješenja su da se ta brojka iz proračuna, dakle, rješenje nije samo jedan potez. Rješenje su daljnje uštede u ZET-u. Rješenje je
možda drugačija organizacija prometa. Rješenje je restrukturiranje nekih ugovora oko leasinga. Rješenje je smanjenje troškova, uključivo i troškove osoblja. Rješenje je smanjenje broja zaposlenika, ali rješenje je i promjene brojke od 600 milijuna u proračunu. Da bi se do toga rješenja došlo, a na tome mora raditi svatko. Najviše ja, uprava, voditelj podružnice, ali svakako i gradonačelnik. I njegov tim, dakle njegov ured za promet i njegov ured za gospodarstvo. I zastupnici u gradskoj skupštini. Dakle, nije to problem Ive Čovića, Milana Bandića, to je problem građana ovog grada. Pravit se da problema nema. Je autistički, suludo i mi ćemo doći u situaciju da će neki sustavi, ukoliko bi se takvo ponašanje nastavilo, naprosto stati. Napravit ćemo nered u gradu. Zato ja i ovu prigodu koristim. Dakle, sve nas da budemo ozbiljni, odgovorni prema zadaći koju imamo. Sličan primjer je arena, srećom, na puno manjoj razini. Dakle, problem arena se nije smio pojaviti. Postoje jasne ugovorne obveze grada, države, holdinga, Laništa. Sve obveze Lanište uredno ispunjava, sve obveze Zagrebački holding svoje izvorne obveze uredno ispunjava, obveze naručitelja gradnje, nositelja sporazuma o gradnji se nisu ove dvije godine ispunjavale na način kako je ugovor predvidio. Dakle, isključivi izvor problema u funkcioniranju arene je tamo. Da su uredno prispjevale od vlade i grada, preko grada, uplate koje su oni bili dužni temeljem ugovora nama dostavljati, problema sa arenom ne bi bilo. Legitimno je postaviti sa njihove strane, da pače ja i potenciram to pitanje, da raspravimo da li je model upravljanja arenom naših međusobnih odnosa u startu, a radilo se ishitreno, usputno, što bi rekli kod nas u Dalmaciji, ofrlje. Dakle, postoji potreba da se razmotri da li je taj ugovorni odnos, taj model dobro postavljen, da porazgovaramo i zajednički zaključimo postoji bolji model, prelazimo na njega i nema potrebe da bi se sporio holding sa gradom i sa vladom Republike Hrvatske oko tog pitanja. Uopće je arena bila potrebna. Ali nažalost, izostanak tih razgovora, kontakata, neinformiranost, otvori se jedan problem koji traje 2-3 tjedna, mjesec dana, koji troši kapacitete naše koji bi sigurno bilo bolje uloženi da smo se bavili pitanjem ZET-a. Ali je arena uopće potrebna bila gradu Zagrebu? Mislim, ona je vama nametnuta, ali tako, kao holdingu? Dakle, sad ne govorim kao predsjednik uprave, ne mogu reći kao građanin Zagreba. Činjenica je da, za razliku od drugih ovih velikih dvorana koje su napravljene u Hrvatskoj, arena imala veliki broj priredbi kada je bila puna. Moj je dojam da su građani zainteresirani, da nije problem pronaći događaje. Ljudi žele biti na takvim događajima. Imali smo, dakle, preko 30-40 puta da je ona ispunjena do posljednjeg mjesta. Znači, što se zainteresovanosti građana treba, takav objekt je trebao gradu. Da li je model gradnje, da li je način gradnje, da li je, ovo što sam rekao malo prije, definiranje modela dobro postavljeno, to je drugo pitanje. Ali u vašem pitanju postoji vjerojatno i druga komponenta. Da li je upravo to bilo ono što nedostaje gradu, da li je bilo drugih prečih investicija, o tome bi se dalo razgovarati i onda imam nešto drugačije mišljenje. Ali činjenica je da, Zagrebčani su zadovoljni da... Zadovoljni su da Zagreb ima arenu, Zagrebčani su zadovoljni. Cijena je visoka, ali lijepo je vidjeti arenu, dobro je da imamo mogućnost nazočiti ovim događajima svjetske razine. A taj trošak, da se otvorenije o tome razgovaralo, da je bilo malo više odgovornosti, možda je mogao biti i manji startno, ali sigurno je da kad se donose takve odluke, treba razmišljati da se ulazi u obvezu koja traje 28 godina, a ne samo dok sam pod navodnicima ja na vlasti. A dobro, mislim da se slušalo bespogovorno kao prijašnjih godina gradonačelnika Bandića, onda bi se u 2010. plan investicija stavio i rukometni dom, svi se toga sjećam, kako se zove, takvih ideja. Ne, bilo je. Bilo je toga, ja se sjećam, recimo, mi smo prilično ambiciozno svjesni da je to preveliki iznos, 2009. ali temeljem toga kako je puno projekata bilo pokrenuto prije. Napravili plan investicija na 2 milijarde i 700 milijuna, ali gradonačelnik ga nije prihvatio kao skupština društva, rekao da je to puno premalo i onda smo bili po njegovom nalogu upućeni da ga podignemo na 3 milijarde. Koje godine?
Plan investicija za 2009. Dakle, to je bila izgradnja i zelene tržnice i kongresnog centra, žičare za Sljeme. Naravno, dobro bi bilo da grad Zagreb ima sve te objekte. Ali na drugačijem modelu možda. Ali imati u 2009. godini plan investicija na 3 milijarde, nakon što smo imali 2008. 2 milijarde i 100, 2007. 2 milijarde i 300, to je apsolutno nerealno, to je apsolutno ono, preambiciozno. Svjesni toga, mi smo već početkom 2009. uprava donijela odluku da se isključivo projekti koji su prethodno započeti završe, jer se naprosto moraju završiti. Nije se moglo, dakle, bilo bi suludo, ne dovršiti zgrade u Sopnici, ne dovršiti započete škole i vrtiće, ali smo bili čvrsti u tome. Naravno, to je rezultiralo jednim pogoršanjem odnosa na relaciji holding grad, da ne krećemo u nove projekte bez jasnog osiguranja izvora sredstava. Obzirom na sve ono što se dešavalo 9. i 10. jasno je bilo da to neće biti moguće realizirati. A vratimo se malo na arenu gospodin Ljuština na onoj presici kada je ta arena bila aktualno pitanje. Sve pitao, postavio zapravo pitanje holdingu gdje je novac od iznajmljivanja dvorane i takvog hladnog pogona zapravo. On je izračunao neki 500.000 kuna je spominjao tada, kada je izašao kao predsjednik komisije koja je zapravo htjela naći operatera za arenu. Nisam bio na toj presici, ali mislim da je u tisku korektno prenešeno. Gospodin Ljuština je govorio o, ako se ne varam, o ukupnom prihodu od karata koji su organizatori priredbe uprihodili. Prethodno, dakle, polazeći od činjenice da, ne znam, 15.000 gledatelja, cijena 200 kuna ili 300, već kako, za koju priredbu, on je vjerojatno zbrojio taj iznos. Nama, dakle, to nije prihod arene, to je prihod organizatora priredbi. Koji je iznajmio za arenu za puno manji iznos. Ono što je naš prihod, ili prihod Zagreb arene, to je prihod od najma. Dakle, mi iznajmimo dvoranu, organizator snosi rizik da li će biti 1000 gledatelja ili će biti 20.000. On snosi odgovornost da li će staviti cijenu 10 kuna ili 1000 kuna za jednu priredbu. Ali neko jako dobro zarađuje u tome. Ali naše je da odredimo koliki je najam po jednom događaju ili po jednom danu. U tom smislu, zakupnina koja je utvrđena za korištenje arene, ona je niža nego što bi to omogućilo servisiranje svih troškova i ona je niža od one koja bi bila potrebna da bi se smanjile obveze grada i države za plaćanje zakupnine, ali ona je određena na način da se arena afirmira, dakle da organizatori mogu organizirati, da im je isplativo organizirati te priredbe. Ona je iznosila oko 160.000 kuna po danu korištenja, što nije malo, ali sigurno kad neko uspije dovesti jači događaj, atraktivniji događaj, da onda može zaraditi. To nije zabranjeno zaraditi. Naše je da razmišljamo koja bi cijena bila potrebna da bi mi naše obveze podmirili na pravi način. Naravno, ukoliko bi najam bio 500.000, onda bi broj zainteresiranih za korištenje arene bio manji. Sad to pitanje, koja je to cijena? Obzirom da su bile prva godina korištenja, recimo da je ta najamnina nešto niža nego što će biti vjerojatno narednih godina. Dosta pomirenim tonovima zapravo razgovarate o gradonačelniku Andriću i njegove gradske uprave koja vam je partner i koje ovisite ipak. Međutim, već nekoliko mjeseci pišemo da non stop dolaze faksevi gospodina Jelavića pretežito potpisani i da vam se oduzima neki posao, tržnice, naplate, ovo, parking, pa i zet subvencije, sve. Da li imate neku okvirnu cijenu? Koliko vam je do sada Milan Bandić u zadnjih godinu dana uzeo tih poslova? Koliko je ta izmakla dobit, ajmo to nazvati? Dakle, ne da izbjegavam razgovarati o tome ili da je to on pomirljiv. Dakle, u suštini, grad Zagreb, bez obzira koga predstavlja, je vlasnik holdinga. I to je činjenica koja je važna. Dakle, oni bitno utječu na naše poslovanje i na određen način snose i odgovornost i dijele odgovornost kako ti sustavi funkcioniraju. Taj prijepor oko toga ko bi trebao biti skupština, to je prijepor između politike, dakle između gradonačelnika, gradske skupštine, tumačenje Ustavnog suda i tako. To je nešto što, naravno, da nas to zanima i kao članove uprave holdinga i kao građane Zagreba, ali recimo da je to tema za nekog drugog. Također, osobno odnos
gospodin Milan Bandić, ja to isto tako ne važno. Dakle, postoji određena poslovna relacija između holdinga i gradske uprave za koju je imperativ, poželjno da funkcionira dobro. Ona, nažalost, ne funkcionira dobro. Ja ne tajim reći u kojim segmentima ne funkcionira dobro. Ne znači da sve nije dobro. Dakle, ipak grad donosi programe. To što mi mislimo, recimo, za ZET, da je iznos premalen, to nije subjektivni dojam. Dakle, iz konkretnih poslovnih brojki i ugovora proizlazi značajno veća obveza grada koju oni ne ispunjavaju. Ali kad grad kaže da neće asfaltirati ceste koje bi Ivo Čović želio, nego koje oni hoće, onda su oni u pravu. Dakle, oni mogu reći, ove godine želimo uređenje, održavanje cesta u iznosu 400 milijuna, do godine ćemo 200. Hoćemo održavanje zelenih površina ove godine 500 milijuna, ali do godine 100 milijuna. Ali međutim, teško se otet dojmu da se i tu ne radi o nekakvoj manipulaciji, jer nije prirodno. Dakle, nema potrebe da se, ovisno o tome koja je godina, je li izborna ili nije izborna, da li se neko nekome sviđa, da li neko može ili ne može, jer je neodgovorno prema firmi koja je gradska. Dakle, ne možete vi Zagrebačke ceste dovesti u situaciju. To je 100% gradska tvrtka. Da jednu godinu rade 400 milijuna kuna posla, a druge, bez da im se da mogu neki period prilagodbe, da se prilagode tome, dovesti u pitanje egzistenciju te tvrtke i reći, danas, ove godine samo ćemo 150 milijuna kuna. Dakle, to je, dakle, moguće je tako, ali nije dobro ponašanje. Pogotovo nije dobro, recimo, prošlu godinu, kad smo mi krenuli u godinu sa konkretnim brojkama u proračunu. Nije dobro u 11. mjesecu korigirati poslovni odnos unatrag od prvog siječnja i reći, to što ste vi odradili, mi danas cijenimo da je 350 milijuna kuna manje vrijedno. A mi smo umeđu vremenu angažirali i materijal, potrošnju energiju, ljude, kooperante, sve. Dakle, napravljeni trošak. U takvoj situaciji i takvi odnosi dugoročno nisu održivi. Moj pomirljivi ton je isključivo u funkciji da stalno pozivam na razum, odgovornost i da izađemo iz takvog modela odnosa. Dakle, to nije ni osoban odnos, ni osobna relacija, nego odnos u ime holdinga govori. Dakle, ne može se prema holdingu tako odnositi. Holding je svoja sredstva, recimo, stavio u ime grada i države kao polog za uredno plaćanje zakupa. Ne mogu sad biti ni država, ni grad gluhi i praviti da to nije njihov problem. Grad je trebao nama isplatiti u veljači prošle godine 130 milijuna temeljem naših ulaganja u komunalnu infrastrukturu u Sopnici. Ja mogu razumjeti da nemaju novca. Ali ne mogu razumjeti da nemaju potrebu. Oni nazvati i reći, objasniti, zamoliti da zajednički tražimo rješenje. A pogotovo je nekorektno kad mi zovemo njih da tražimo rješenje za taj problem, da se ne javi. Srećom, broj tih problema, tih neriješenih relacija je sve manji. Od, recimo, nekog iznosa, mislim da smo mi 80-90% toga sveli u korekt, odnosno riješili, ili smo kanalizirali rješenja, tako da poslovanje u narednim godinama neće biti opterećeno s tim. Nažalost, negativna cijena svega toga je da neki projekti koji naprosto ne mogu bez suradnje oba dvije strane ili možda i treće strane države, oni se ne mogu realizirati bez jedne pune suradnje, kao na primjer realizacija projekata na nekretninama koje je grad nama prodao ili ustupio, Gredelj, Zagrepčanka. Dakle, tu je potrebna jedna korektna, puna interakcija grada holdinga u želji da se ta nekretnina iskoristi na najbolji mogući način za dobrobit i grada i holdinga, prvenstveno građana Zagreba. Ali prvi čovjek skupštine holdinga ima ideju šta se Gredelj napraviti. Na lokaciji Gredelj, naravno, tu je partner i HŽ, dakle, državno poduzeće. Ko je čije poduzeće? Državno, gradsko, to je nevažno. Samo je važno da ljudi koji su u poziciji da sudjeluju u realizaciju nekog projekta, prioritet daju učincima koje realizacija projekta može donijeti ovome gradu, a ne da iz bilo kojeg razloga, političkog, osobnog, budu uzrok kašnjenja ili nerealizacije pojedinog projekta. Jer cijenu plaćamo svi zajedno. Da, ali šta sa Zagrepčanka i Gredeljom? Predsjednik skupštine holdinga Davor Bernanić je čak i prezentirao neki ugostiteljski projekt. To su vrlo, vrlo važne lokacije u
prostoru grada Zagreba i vrlo je važno za jedan doživljaj grada, njegovo funkcioniranje sutra, što će biti na tim lokacijama. Holding je ne svojom voljom, ne odlukom da se bavi tom djelatnošću, došao u vlasništvo toga. Kako? Kad je 2007. godine došlo do promjena u zakonu o raspodjeli poreza na kapitalnu dobit, onda je grad Zagreb ostao bez gotovo milijardu kuna na godišnjoj razini prihoda koje je prije imao i na koje je navikao. Grad je bio u posjedu Zagrepčanke i taj nedostatak novca je kompenzirao jednim dijelom prodajom Zagrepčanke holdingu. Spašao se dakle, proračun, svi se sjećamo to. Dakle, mi smo platili, tada ja nisam bio u holdingu, ali nema veze, dakle, uprava holdinga, holding je kupio to. Grad je sklopio ugovor sa Gredeljom. I to po uvjetima koji su ono, dakle, to je jedna ploha od 130 tisuća kvadrata koja je plaćena gotovo 90 milijuna eura. Dakle, grad je sklopio ugovor da kvadrat tog zemljišta plati gotovo 700 eura po kvadratu. Dakle, vrlo visoka cijena. To je samo pokazatelj da se radi o ekstremno važnoj lokaciji za budući izgled grada, funkcioniranje centra. Grad je odlukom poglavarstva i odlukom skupštine društva prenio taj ugovor na holding. Kako je grad nemao dovoljno sredstava u proračunu za isplatu tog ugovora, holding je od sredstava koje smo dobili emisijom obveznica, dakle govorimo o 2007. da, od tih sredstava koja su prvenstveno bila namijenjena za izgradnju komunalne infrastrukture, za vodovode, za javni prijevoz, za poboljšanje usluga čistoće i ostaloga, mi smo milijardu kuna usmjerili u ta dva projekta. Dakle, mi smo umjesto grada platili tih 700 eura, ali obzirom da još nismo u posjedu, jer je Gredelj donedavno bio tamo, obzirom da se ta lokacija ne može komercijalizirati u ovom trenutku, potrebno je doći u posjed, potrebno je srušiti postojeće objekte, potrebno je napraviti neki projekt, potrebno je naći partnera. Dakle, evo već treću godinu mi plaćamo, dakle, mi smo to kupili prije 3 godine, 4, idu kamate. Ukupan iznos kamata je već prešao 100 milijuna kuna. Dakle, nas košta, dakle, naše poslovanje jako opterećuje ta priča danas. Cijena tog kvadrata, ukoliko on bude doveden u funkciju povrata sredstava za godinu, dvije, će biti preko 1000 eura po kvadratu. Znači, to dakle, je neki vaš ulog. To je nešto što nije ni trebala biti temeljna djelatnost holdinga, ali ok, može se holding baviti, ali nije trebala biti. Ali ima bitne reperkusije na naš poslovni rezultat sada, vidite. Dakle, potrebno je iznaći iz poslovanja tih 50 milijuna kuna kamata na činjenicu da smo mi vlasnici toga. Znači, vam je cilj prodati zapravo zemljište. Cilj bi bio prodati, međutim, svjedoci ste sloma tržišta nekretnina, cijena koju bi mi u ovom trenutku postigli sigurno nije ona koju su ljudi tada očekivali i prihodi koji su očekivali. Dakle, mi smo sad u jednom procjepu, ukoliko čekamo, to je veliko financijsko opterećenje, ukoliko bi išli u bržu prodaju, komercijalizaciju, postavit će se s razlogom pitanje. Kako se nešto prodajete za 500 eura, a 2007. ste to platili 700 ili 800 eura? Dakle, mi i ne bi smjeli tako. Dakle, mi moramo osigurati barem minimalno povrat sredstava. Šta je slična priča i sa Sopnicom Jelkovica, ali tako, stanovima zapravo. Tako je. To je onaj problem koji ste vi više putati. U to vrijeme, naravno, potražnja za stanovima bila velika i nije bilo daleko od istine kad se vjerovalo da će svi ti stanovi u uvjetima kad je u Zagrebu bilo teško pronaći stan ispod 2200, 300, 400 eura po kvadratu. Mislim da je bilo logično razmišljati da će se stanovi po 1295 lako prodati. Ali, nažalost, desila se kriza. Mi smo u 10. godini planirali da ćemo prodati stanova u vrijednosti preko 300 milijuna kuna, ali smo realizirali svega 80 milijuna kuna. Dakle, i to je razlog zbog čega mi u prošloj godini smo ostvarili lošiji rezultat nego što smo planirali. Čije je to krivnja? Pa dobro, mislim, krivnja je, vi naprosto ne možete ispod cijene koštanja nuditi. Dakle. Kolika je cijena zapravo kvadrata do koje vi možete ići da vam bude isplativa? Pa mislim da smo mi tu negdje već na toj
na toj donjoj granici. Kad to ne bi bilo tako, mi bismo spustili cijenu. Mi ne možemo ići na neko bitno snižavanje cijene, a s druge strane, naše sadašnje namjere su pretežito usmjerene da učinimo uvjete kreditiranja kupaca povoljnima. Za nekoliko dana ćemo imati prezentaciju, odnosno potpis jednog ugovornog aranžmana koji će jamčiti uvjete kreditiranja koji su vjerojatno trenutno najbolji u državi. Dakle, prve dvije godine će biti fiksna kamatna stopa ispod 5%, ukupna efektivna ne bi trebala prelaziti 6%. Ono što je novo, što za sada niko nije u Hrvatskoj ponudio, mi ćemo formirati jedan fond, jamstveni fond, za slučaj da ljudi koji su prilično opterećeni svojom sudbinom danas, pa nisu sigurni da li će moći zadržati posao, uredno otplaćivati kredit, za neko razdoblje, ukoliko ne budu u mogućnosti, znači gubitak posla, gubitak platežne sposobnosti u nekom razdoblju, mi ćemo jamčiti, dogovorili smo s bankama, da ćemo mi, recimo godinu i pol dana, pokrivati to, dakle moći će građani uzeti u nekom razdoblju kad su u teškoćama grace period, ali o tome će više biti narednih dana. Očekujemo da će ta akcija naići na pojačan interes građana i da ćemo u ovoj godini, dakle 2011. veći dio tog fonda stambenog uspjeti prodati. To bi donijelo zapravo veliku financijsku injekciju vama. Da, olakšanje, naravno. Činjenica da imamo 600 i nešto stanova tamo na koje plaćamo komunalne naknade, vodnu naknadu, plaćamo priključak za energente, to je veliki, očuvamo ih. Dakle, to je veliki trošak koji opet remeti ukupan poslovni rezultat i stvara pritisak na rashodovnoj strani. Kad već govorimo o tom nekom, ajmo reći, načinu financiranja holdinga neovisno o neovisno zapravo o proračunu, imali smo neke primjere, gradska groblja su krenule sa nekom svojom akcijom, vidjeli smo ljekarne, prezentirani jedan projekt i sve. Međutim, vi ste najavljivali davanje pravnih osobnosti na velesajmu nekih, jel tako, podružnica, kako bi se zapravo ubrzalo. Da, moja želja, dakle, vidim da kolege u upravi isto razmišljaju, da kolege i kolegice u nadzornom i skupštini slično razmišljaju. Dakle, nama nije želja centralizacija upravljanja. Svi smo mi uvjereni i jednako razmišljamo da je dobro upravljanje što više decentralizirati, odgovornost što više locirati na razinama današnjih podružnica, prije trgovačkih društava, sutra opet vjerojatno trgovačkih društava. Naprosto to su prevelike tvrtke. Naša Čistoća je, naša Vodoopskrba i Odvodnja. Ma ZET na kraju krajeva je jedna od najvećih. ZET nisam ni spomenuo jer od tome nema razgovora. ZET je tvrtka sa 4300 zaposlenih. Dakle, to nije posebno trgovačko društvo, da se njega tretira kao jedan kiosk koji se daljinski upravlja, to je ono bespredmetno. Dakle, ZET mora, Čistoća mora, Vodoopskrba mora, vjerojatno i svi. No, prelazak na taj model, dakle, on ne donosi isključivo samo dobre strane. Kad ste ovako u jednoj pravnoj osobi, kao što smo sada, to u nekim segmentima olakšava poslovanje. Recimo, bilo koju odluku koju uprava danas donese, bilo koja odluka, ona je automatski izvršna u svim dijelovima sustava. Sutra bilo kakva odluka naša zahtijeva da uprave tih društava donose posebne odluke, pa se malo više administrira i tako dalje. A isto tako, danas su oni upućeni više na nas, pa papiri dolaze ovdje, sutra toga ne bi bilo. Dakle, manje je važno i manje je presudno na učinkovitost tvrtke koji je organizacijski oblik. Ali kad se odvagnu argumenti za i protiv, kao što su odvagnuti prije formiranja holdinga. Dakle, kad je struka radila model studiju organiziranja holdinga, nikome na pamet nije palo da bi ovako organizirao holding. Struci. Iskustva drugih su apsolutno drugačija i mi ćemo na tragu toga kako su organizirani holdinzi u drugim državama, svjesni da to ne rješava sad spektakularno sve probleme naše, napraviti tijekom ove godine 2011. reorganizaciju, ja se nadam u prvoj polovici ove godine, za neke dijelove nadam se i prije. Dakle, drugačija bi bila priča. Svima bi bilo jasnije da je ZET posebna pravna osoba. Ovako, kad je on u poslovanju holdinga, kad je ugrađen u naše poslovne brojke, onda ljudi ne ulaze u detalje. Dakle, te analize kako koja podružnica posluje, one su već pod kraj tog izvješća na stranici 80. i 90. A da ZET figurira u zagrebačkoj javnosti kao tvrtka koja je 2006. završila sa 130 milijuna, 2007. sa 130 milijuna, 2008. sa 120 milijuna.
2010. sa 250 milijuna. Pa svi bi se ovdje pitali, e, pa kako to funkcionira? To je nemoguće. Ovako se to, na jedan način koji je, što se nas tiče, on je transparentan, sve je evidentirano, ali holding je jamac toga da će to poslovati neko vrijeme. Ali, ukoliko se ne poduzmu mjere, neko vrijeme da, ali će onda srušiti cijeli holding. Međutim, tu ste ovisni o nadzornom odboru. On je tražio tri tipa djelatnosti da se napravi. Spominjala se mogućnost privatizacije nekih tvrtki. Pa ne bih rekao. Dakle, naš nadzorni odbor i skupština su, ono, svako u okviru svojih zakonskih ovlasti, mi zajednički promišljamo što bi bilo dobro. Ona je odavno, dakle, u toj studiji iz 2005. je detektirano da holding ima tri vrste djelatnosti, komunalne, tržišne, tako, prometne. No, to je, dakle, manje važno, kao što recimo u nogometu. Manje je važno za pitanje ko će biti prvak u nogometu, to je li Dinamo udruga građana, Hajduk d.o.o., važnije je tko vodi, tko igra i kako se upravlja. Sam organizacijski oblik nije jamstvo uspjeha, niti je loš organizacijski oblik, niti je dobar, dobar nije jamstvo uspjeha, niti je loš jamstvo lošeg rezultata. Dakle, recimo, bitna je razlika u organizaciji Minhenskog holdinga i Bečkog. Bečki ima preko 100 poduzeća u svom sastavu. Minhenski se ograničio na 6. Ali ono što je zajedničko, zbog čega je i Zagrebački holding osnovan, da se korporativne funkcije ustroje na način da su efikasne, da su procedure obvezujuće za sve sastavnice. Vrlo je interesantna za nas priča Minhenskog holdinga, koji je prije 12-13 godina, slično kao u Zagrebu. U Minhenu je bilo 26 poduzeća razbacanih po gradu bez ikakve međusobne koordinacije koje su poslovale onako kao i naše. Posluju, pružaju usluge, ako nestane novca, financira se iz gradskog proračuna i tako. Kad su oni donijeli tu svoju odluku da formiraju holding, onda su složili petogodišnji program, a kako mi je rekao potpredsjednik Bavarskog parlamenta, prva točka tog programa je bila da se politika, što je moguće više izvuče iz uplitanja u poslovanje, da se angažira profesionalni menadžment koji bi bio u sličnoj poziciji, dakle poslovnoj poziciji kao menadžment i drugih privatnih tvrtki, da se jasno definiraju želje grada, odnosno politike, što se traži, da se jasno toga, što se traži i da se prepusti upravi da to radi. Dakle, pojednostavljeno u odnosu na model koji smo mi imali. To je bilo prije 12 godina. Prije 12 godina, danas je Minhenski holding daleko, uvjerljivo, najbolja komunalna tvrtka u Njemačkoj, jedna od najboljih u Europi. Cijene njihovih usluga su najniže u Njemačkoj. Djelatnost im je prilično podudarna sa, oni imaju još i opskrbu električnom energijom. Neke djelatnosti koje imamo u našem sastavu oni nemaju. Imaju zaposlenih oko 7.500. Najvažnije im poduzeće je ovaj javni prijevoz, opskrba plinom, vodoopskrba. 7.500 zaposlenih i ostvaruju godišnje dobit oko između 300 i 500 milijuna eura. Ali naravno da cijeli taj projekt je bio osmišljen, projektiran i imao silan suport, potporu politike da uspije. Da uspije. Međutim, 12 godina kasnije Zagrebački holding raspisuje natječaj za direktore, je li tako? Politika se upliće. Danas, činjenica raspisivanja natječaja nije dokaz uplitanja politike, zapravo, to je pokušaj. Dobro, ali izbor tih direktora je bilo da se ipak politika... Danas kad gledate na te direktore, jeste požalili možda zbog nekog, koliko ste zadovoljni s ovim novim direktorima koji su rotirani, koliko ste zadovoljni s direktorima koji su i ostali, između ostaloga, i šta tu možemo očekivati na tom polju? Pa ja sam, dakle, ja sam zagovornik da se nedostajući kadrovi, odnosno da se nedostajući kadrovi popunjavaju najboljima na tržištu. To je bez javnog nadmetanja jako teško postići, iako postoje instrumentari, postoje headhunteri i tako. Početkom 2009. kad smo imali potrebu popuniti mjesto rukovoditelja službi, dakle, bez nadzornog odbora, bez skupštine, dakle, ja sam osobno odlučio da ćemo raspisati javni natječaj jer sam želio vidjeti koga imamo na tržištu, ko je zainteresiran za rad u holdingu, i izabrali smo
5-6 ljudi koji su se pokazali izvanrednima. Dakle, nikoga od tih ljudi ja prije nisam poznavao, dakle, ali zahvaljujući tome danas imamo izvrsnu šeficu računovodstva, izvrsne ove, izvrsne one, da ne nabrajam. E sada, do odluke, ja isto dobro to ne tajim, nisam pristalica da se upravi vežu ruke tamo gdje nije nužno. Dakle, uprava bi trebala biti samostalna u tome da ocijeni da li u sustavu ima kvalitetno kadrovsko rješenje, jer kadrovi se ne nalaze po putu, direktori se ne nalaze na cesti. Direktori se i stvaraju, a holding sigurno ima ljudi koji bi kroz određeni broj godina razvoja u tvrtci mogli preuzimati te funkcije. Obveza koju nam je skupština dala da putem natječaja imenujemo direktora je po meni nepotrebna, ja ću zamoliti skupštinu da je povuče. To ne znači da ćemo mi u slučaju kad nemamo rješenje ili kad procijenimo da na tržištu možemo očekivati bolje rješenje raspisati na ravni natječaja. Nije dobro kad je to obveza. Ovdje smo imali, nažalost, obvezu raspisati za sva radna mjesta. To se pretvorilo u 2, 3, 4, 5 mjeseci aktivnosti po tome. Ishod je, kao što sam rekao, na presici. Treba počekati određeni broj mjeseci i vidjeti. Danas je protekao određeni broj mjeseci. Moja ocjena, dobro smo prošli. Dakle, sigurno su neki ljudi i pozitivno iznenađenje. Za neke koje smo imenovali, osobno sam očekivao da će biti i malo bolji. Isto tako, ljudi koji su ostali, neki su danas nešto bolji, neki su možda na granici da proglasimo da ne ispunjavaju očekivanja. Zato je važno zamoliti skupštinu na iduće sjednice. Nema podjele na stare i nove, svi su oni ravnopravni, dakle svi su oni dobili mandat prije 3-4 mjeseca. Svima je jasno rečeno da se prati njihov rad. Ja mislim da neće biti iznenađenja ako u narednih nekoliko mjeseci bude određenih promjena. Zbog toga želite najduće... Nemo što tome se radi o starima, novima ili što je u javnosti zanimljiva priča, ko su Bandićevci, ko nije, tako da. Sad ja recimo nisam znao, mene u stranci čujem glasine da je određeni broj ljudi koji su SDP-ovci bili, uopće nisam znao da su SDP-ovci promijenjeno. Dakle, uopće taj kriterij nije bio prisutan. Niti, evo, nakon 5 mjeseci rada sa nekim od ovih ljudi ili kontakta s njima, ne znam da li su članovi neke stranke. Osim onih koji drže u stranačkim prostorijama pres konferencije, ali tako, da se ne bi... Ne. Znate na šta aludiram, apsolutno, na kolegicu. Ali sam uvjeren, recimo, da taj gospodin koji je... Za njega znamo da nije, za gospodina Ceznera, nećemo sad. Međutim, šta je sa gospodin Košišin Čičinšaj napravila? Je taj faul, vi ste razgovarali, ne želim vas pitati o čemu ste razgovarali, to je naravno vaša stvar. Međutim, ono što je najveća priča u javnosti je... To, plaća i mirovina. Jučer je gospođa Vesna Pusić rekla da ona samo prima mirovinu. Pa zar ništa ne dobiva od holdinga? Kakva je njezina ugovorna obveza onda sa holdingom? Dakle, svi smo mi članovi uprave ravnopravni po svom statusu. Vi ste prvi među jednom. Činjenica da sam svačiji glas jednako vrijedi i svi smo mi imenovani od strane skupštine i svako je u istoj poziciji. Ja nisam nadređen, niti moj glas vrijedi više od glasa gospođe Vlaste Pavić ili Alenke Čičinšajn ili Branimira Delića. Naša je relacija, što se tiče radnog statusa, određena prema skupštini, odnosno nadzornom odboru. Svako od nas ima ugovor i normalno je da svaki član uprave, da Zagrebački holding svakog člana uprave tretira na isti način i da njegov rad plati u istom iznosu jer je tako skupština tražila. Dakle, svi članovi uprave dobivaju plaću ili naknadu za rad u iznosu, kao što sam rekao, 30.000 kuna bruto, a ja kao predsjednik imam 33.000 kuna bruto ugovorenu plaću. Dakle, i Alenka, i Vlasta, i Branimir imaju po 30.000 kuna od holdinga plaću ili naknadu za njihov rad. Da li je i ko je od njih u mirovini, da li je član nečega drugoga, ja osobno ne znam, niti imam potrebe propitkivati. Što je s petim članom uprave, gospodin? Peti član uprave, dakle uprava je u... Iz HSLS-a, iz kvote HSLS-a je otišao. Znam da vi imate od do, međutim, čuo sam ovako malo glasine po političkim. Obzirom da se traži zapravo jedan financijaš zapravo, koji bi došao kao peti član, kao
pojačanje. Što je s tim? Obzirom na našu kvalifikacijsku strukturu i tako, i obzirom, ne bi loše bilo kad bi neko u upravi bio baš ekspert iz tog područja. Ne bi loše bilo, nije nužno. Dakle, mi uvijek imamo mogućnost da kroz organizaciju naših sektora, službi, iskompenziramo činjenicu, jer to što sam inženjer elektrotehnike ne znači da se ja bavim sad u holdingu elektrotehnikom, ali dobro je i praksa je takva da u upravi bude financijski stručnjak, a od nas četvero to niko nije. I to je dobro naprosto zbog ove podjele posla, ma kako je mi organizirali, da je stručnjak iz tog područja, dakle nije nužno. Isto tako nije nužno da uprava broji 5 članova, jer je izjavom o osnivanju predviđeno da je broj od 3 do 9. Do 9. Dakle, može biti jedan. Dakle, to nije presudno pitanje. Mene osobno ne bi smetalo kad bi ojačali upravu na način da ona bude operativna, ali da ima i stručnjaka iz tog područja. Na kraju, narednih par mjeseci se to i desiti. Mnogo pitanja nismo prošli, kako se zove, ali imate stvarno puno problema i sve. Da on dođe onako, i koliko puta dnevno da kažete, ma ne treba ovo meni sve, odo ja dajem ostavku, jer razmišljate. Ono što mi se još nije desilo, još nisam sreo nikog ko mi zavidi. To, o mom radnom mjestu se ne razmišlja kao o fotelji gdje sam sjeo i tako. Dakle, svi kolege, svi prijatelji, rodbina, pa i vi novinari ste svjesni da se ne nalazim na mjestu gdje je ugodno raditi, da je problema puno. Točno je da nije lako. Pa evo, sad bih potpisao da nije moguće uopće fizički izdržati, to raditi još 5-10 godina. Da, morat ćemo završiti. Ja se nadam, puno je tema ostalo otvoreno da ćemo dobiti priliku da nećemo čekati dugo za taj intervju. Pa ja bih volio osobno evo, da smo imali malo više prigode razgovarati o planovima, ali bit će prigode. Dakle, ja nisam sretan što je Holding ove zadnje 2 godine bio u poziciji da stabilizira financije, pa je investicija bilo puno manje nego što gradu Zagrebu treba ili što bi Holding i što holdingu treba, dakle, za unapređenje njegove core djelatnosti. Ali, nažalost, to je bila nužda ovog trenutka zbog malo preinvestiranja u prethodnom razdoblju, ali u budućnosti Holding mora postati i mora biti nositelj cjelokupnog gospodarskog razvoja grada Zagreba. Kako kroz svoje direktne aktivnosti, tako i kroz stvaranje pretpostavki da usluge koje mi pružamo budu temelj pojačane gospodarske aktivnosti u Zagrebu po nižim troškovima. Ja znam da je cijena vode, recimo, za gospodarske subjekte izrazito visoka, nestimulativna. Ali u ovoj situaciji raditi velike zahvate u promjenama cijena, a da podsjetim, od mog dolaska niti jedna cijena nije povećana. Kratko, hoće, neće jedna. Pa u ovom trenutku bi mogao sa sigurnošću reći da o tome ne razmišljamo i da neće niti u ovoj godini. Ali brojke sad u slaganju plana nisu dobre. Prvenstveno zbog problema javnog prijevoza i to je nešto čime ćemo se narednih mjeseci, ja osobno i kolege iz uprave, isključivo baviti. Za ove sustave smo ocijenili da oni mogu na ovoj razini funkcionirati normalno, ali rješenje za ZET naprosto moramo naći i naći sugovornike u gradskoj upravi za rješavanje tog problema. Stanje je neodrživo. Na ovaj način, sa ovolikom subvencijom, bit će ozbiljno ugrožen javni prijevoz u gradu Zagrebu. Hvala vam puno na ovom. Hvala vama. Puno, a ostanite dalje uz naš program.